sinoć kancelarka Merkel, predsjednik Macron, u diplomatski sat, jesu li oni, ne znam, da tako, jesmo mi toliko pametni, oni toliko glupi da oni imaju policijski sat, postražavaju mjere, a mi ništa što ne radimo. Govorimo o mjerama, mi smo početkom tjedna donijeli cijeli set novih mjera, pratimo njihovo provođenje, pratimo učinke tih mjera, međutim mi o mjerama razgovaramo svakodnevno, tako da one prije svega ovise o tome kakvi su brojevi, kolika je stopa rasta, sve se uzima u obzir, naravno ono što je osnovno to je u kojoj mjeri je opterećen zdravstveni sustav, a to znači zbrinjavanje naših građana u bolničkom sustavu. Dakle, mjere su, kao što ste i sami rekli, više manje poznate. Zna se u kom smjeru se može ići ukoliko situacija bude to nalagala. Međutim, sve pooštravanje, svaka restrikcija u ovom trenutku prije svega ovisi o tome koliko se ljudi pridržavaju mjere. Ukoliko se pridržavaju, pa barem osnovnih mjera koje ponavljamo već više od 9 mjeseci, ne bi bilo potrebe za restrikcijama. Ono što je u pozadini svih mjera koje su i donesene i koje se eventualno mogu donijeti je ograničavanje bliskih kontakata između ljudi.